vaša mišljenja o toj temi? Mislim, ja to ne doživljavam olako, ali ja sam jučer čuo nešto drugo. Da je liječnička komora rekla da tu treba utvrditi odgovornost za nedostupnost određenog lijeka koji se aplicira 4 dana nakon nastupa simptoma. Danas čujem nešto drugo. Ono što sam čuo jučer, nisam čitao, mi je zvučalo razumno. Dakle, da treba utvrditi odgovornost zašto lijeka za koji se zna da pomaže i koji je bio dostupan u cijeloj Dalmaciji nije bio. To ne znam da je bilo u Zagrebu. Dekan. On nije ministar. Dakle, na to odgovor, dakle, tu očito bilo šlamperaja koji je nekako rezultirao smrću jednog čovjeka koji nije trebao. Nije, dakle, ne bi umro da je bilo dostupno ono što je bilo dostupno i što je trebalo biti u drugom najvećem KBC-u u Hrvatskoj, koliko se to dogodi, bilo pokojnom Matijaniću, bilo kome četvrtom. Dakle, to su naprosto činjenice, to je objektivno. Ja sad ne mogu uprijeti prstom u Beruša i reći ti si kriv. Ali daj, da, mislim, to treba utvrditi činjenice. Je li onda potrebno?